Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Moja supruga će zapaliti drugu svijeću, da. Adventsku. Danas je 10. i kao što ste čuli u najavi, pali se druga adventska svijeća danas. Evo, vidite. E, i sad ću vam pročitati njezino značenje. Dakle, druga adventska svijeća naziva se još i Betlehemska svijeća ili pomirilica. Ova svijeća simbolizira ove jaslice, a predstavlja ljubav. Također je ljubičaste boje. Drugu svijeću nazivaju Betlehemskom jer su Josip i Marija na putu prema Betlehemu kako bi obavili popis po naredbi cara Augusta. Evo, dragi naši, to je ukratko to o drugoj svijeći. A u nastavku ćete čuti, znači sljedeće nedjelje, o trećoj adventskoj svijeći. A onda ćete čuti i dalje pred kraj i o samom smislu kak je dobilo, zašto advent, kak je adventski vijenac nastao i to je to. Evo, i čut ćete nešto i o sajmovima, ovim kako mi imamo adventski sajam sad od nedavno, kako su negdje po 500-600 godina, otkud je to nastalo u Njemačkoj, recimo najstariji adventski sajam se spominje 1200 i neke godine, čini mi se, ako sam dobro zapamtila. Tako da ako među vama ima povjesničara, da malo istražite to, pa svoje djece to bliže prenesete i da ovo naše, nažalost, nije to što su mislili, to nismo mi izmislili, nek su to izmislili puno prije i puno ovoga i puno naši susjedi Njemci. Da. Da. Eto. A mi se vidimo. Prijatelji Njemci. Da. Eto, a mi se vidimo u idućoj adventskoj svijeći, a do tada nas pratite u našim redovnim videima koji kreću od ponedjeljka sa novim našim serijalom. Da, a ovo će što je o svijeći bio danas izaći, jer je danas 10. a ne bi bilo, da. Ne bi bilo ovoga normalno da izađe drugi dan kad se danas pali svijeća. Tako odnosno, jučer smo trebali, ali mali je bio malo nemiran pa nismo mogli snimati. Evo. Eto, a mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše ksinčiće malog s nama. Sad u ovom kratkom šortu i evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datum govorim da se zna kad je maleni. Da, čekaj, 8.7. je bilo, da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Ma, počku se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videe, ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pobjedić.